vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. To su bile prilike. Najkraće kazano, može se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, a to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar dan. Točno je 8 sati i 6 minuta. Ja sam Jasmina Popović i vrijeme je za novi poligraf. U srijedu je Ursula von der Leyen, predsjednica Europske komisije, održala prvi govor o stanju Europske unije pred Europskim parlamentom i najavila plan rada Europske komisije u sljedećih 12 mjeseci. Inzistirala je na zajedničkim budućim politikama, ali i brzom pokretanju svih europskih mehanizama kako bi se sačuvalo gospodarstvo, radna mjesta, ljudska i radna prava i zdravlje građana Europske unije. Kakve su smjernice zacrtane i što to znači za Hrvatsku, ali i ostale članice Europske unije, razgovarat ćemo s današnjim gostima poligrafa. S nama su Sunčana Glavak, HDZ-ova zastupnica u Europskom parlamentu u našem studiju u Čakovcu. Gospođo Glavak, čujemo se. Čujemo se, dobro jutro, srdačan pozdrav vama, gostima u studiju, gledateljima i slušateljima. SDP-ov Domagoj Hajduković, predsjednik Saborskog odbora za europske poslove. Dobro jutro. Damir Novotni, ekonomski analitičar. Dobro jutro. Dobar dan i dobrodošli. Ali prije svega ćemo čuti našeg kolegu Tihomira Vinkovića iz Brisela koji će nam reći kakve su reakcije na govor predsjednice Europske komisije. Tihomire, dobar dan i tebi. Dobro jutro svima. Što je prepoznato kao najbitnije u analizi stanja Europske unije? Pa do sada se prije svega znalo što je Europska unija, dvije institucije, dakle Europska komisija koja je na čelu Ursula von der Leyen, ali i Europsko vijeće koje se sastoji od predsjednika države i vlada koji su 17. do 21. srpnja 4 dana i 4 noći pregovarali i onda su došli do onih sredstava o kojima se konstantno priča, što izgleda jako ogromna svota, a to je 1824,3 milijarde, da budemo precizniji, koje bi trebali omogućiti u sljedećih 7 godina kroz dva instrumenta. Jedno je uobičajeni instrument, dakle višegodišnji proračun Unije, to traje 7 godina, ali i ovaj novi instrument koji su predložili posebice zbog toga što se pojavila pandemija, a to je novi instrument za oporavak, nova generacija Europske unije, tako su ga nazvali, i tu bi trebalo osigurati 750 milijardi eura. Dakle, ono što je Ursula von der Leyen objašnjavala zbog čega traži takva sredstva, zbog čega je u stvari ona predložila takva sredstva, a preko Europskog vijeća čelnici države i vlada usvojili, to je da se ostvare oni ciljevi koje ona zacrtala kada je preuzimala mandat krajem prošle godine. A to je klimatski neutralna Europska unija do 2050. godine, to znači zeleno gospodarstvo plus digitalizacija, naravno zaštita ljudskih prava, migracije, da gospodarstvo mora djelovati za ljude. I sad tu dolazimo do jedne vrlo zanimljive stvari. Prije toga, prije ove pandemije, zdravstvo je bilo isključivo i jedino u mjerodavnosti država članica. Međutim, svi vidimo što se dogodilo i Ursula von der Leyen je predložila nešto novo, nešto o čemu se do sada nije razgovaralo, a to je novi institut za napredna biomedicinska istraživanja koji bi se bio u Europi i koji bi fondovima Europske unije, dakle sredstvima Europske unije, istraživao da bi Europa bila praktički nezavisna od toga što se događa u svijetu u smislu tih istraživanja. Vidimo cjepivo, vidimo lijekovi za COVID-19. Dakle, to je sve ono što treba, to je nešto novo, nešto što se do sada nije predviđalo. A evo, jučer smo čuli još nešto novo, ona je to najavila u svom govoru. Jučer smo od potpredsjednika Europske komisije Timmermansa čuli da je ta zelena gospodarstvo, dakle klimatska neutralnost do 2050. sada se povećalo da bi do 2030. se smanjila emisija ugljičnog dioksida, odnosno štetnih plinova u atmosferu na 55% od razine koja je bila 1990. godine. Dakle, svaki dan se nešto novo čuje i svaki dan čujemo nekakve nove reakcije. Naravno, svi pozdravljaju osnivanje ovog instituta za napredna medicinska istraživanja i svi pozdravljaju to da Europa postaje, kako se ovdje često govori, otpornija i da Europa brže kreće u svoju obnovu. Oporavak Europske unije i otpornost Europske unije se odnosi na sve točke gospodarstva, pa bi samo spomenuo jedno, a prvo će se održati sastanak ministara poljoprivrede u ponedjeljak. Dakle, ono što je u pripremama se govorilo kako doći do novaca, sredstava iz Europske unije, može se doći kombinacijom, dakle, za poljoprivredu
to zeleno gospodarstvo, digitalizacija, ali i održivost. Dakle, samo održivost. To su kombinacije ovih sredstava, govorimo o tih 750 milijardi u 4 godine, pa onda još 1074 milijarde za tih razdoblje od 7 godina. Dakle, sredstva se mogu kombinirati i može se doći do toga da Europa postane, kako oni stalno govore, self-sufficient, dakle, samoodrživa i da se može nositi sa svim mogućim nedaćama, kako oni kažu, za predvidivim i nepredvidivim okolnostima u budućnosti. Tihomir, to je puno milijardi i bit će jako puno razgovora još oko toga tko može pod kojim uvjetima doći do tog novca. Nije to novac koji stoji negdje na hrpi i svatko tako. To je novac za projekte koje se treba odobriti. Države trebaju što prije. Dakle, taj proces je već u tijeku. Države trebaju što prije predložiti svoje projekte, vidjeti gdje, pod koje područje bi što stajalo, kakva bi kombinacija bila i onda komisija redovito to evaluira, dakle procjenjuje i kada se odobre ta sredstva, naravno i države moraju sudjelovati određenim dijelom u tome. U početku financiranja, onda će dobiti novac natrag, ali to treba, ovo što govorimo, ovih 750 milijardi, to se iskorištava u 4 godine. Samo dakle, još jedno pitanje. Tihomire, kakve su reakcije na govor predsjednice Europske komisije s obzirom na mogućnosti provođenja? Mi smo vidjeli na početku pandemije i nesnalaženje i optužbe za nesolidarnost i iskakanje nekih država, čak i kad su određivale mjere. Neki su rekli da to njih ne zanima na taj način, da ne žele pomagati drugima. Dakle, jesu li ocjene njezinog govora da će Europa doista se koncentrirati i raditi u tom smjeru ili se može očekivati da se ponovo na nekim točkama razdvoje zemlje? A onda bi ušli u detalje, više manje svi su pozitivno reagirali na to, ono što je ona rekla, što je predložila i što se dalje odvija u komisiji, koji svaki dan stižu prijedlozi u parlament, imaju redovito sastanke sada, gotovo svakodnevno imaju sastanke, redovite sastanke stručnjaka u parlamentu i stručnjaka iz komisije koji bi objasnili kako bi se to provelo. Da, bilo je u početku nesnalaženja, kao što sam rekao na početku, zdravstvena politika je bila isključivo u domeni država članica. Dakle, sada se pokušava nešto ipak barem koordinirati na razini Europske unije. Što se tiče zatvaranja, tu već vidimo, spomenula se iskakanje, da, neke države iskaču, neke države ne bi jednostavno htjele uzimati ovaj sustav koji je predložila Europska komisija, koji smo imali crveno, narančasto i zelene zone iz kojih se može dolaziti i redovito putovati bez ikakvih mjera ograničenja. Međutim, to ćemo vidjeti. Spominju se naravno i instrument ljudskih prava. Neki zastupnici su ovdje vladavinu prava u parlamentu isticali kao jednu od najbitnijih, pri tome spominju Mađarsku i Poljsku, a opet s druge strane govori se o tome da bi Mađarska, koja je već najavila, mogla blokirati sva ova sredstva, koja si rekla ogromne milijarde, da bi mogla blokirati ukoliko ih se bude stavilo na nekakvu crnu ili sivu listu s obzirom na ta ljudska prava, ali ta tumačenja su jako široka od zastupnika do zastupnika. Baš u reakcijama na govor Ursula von der Leyen se to moglo čuti, da ljudi različito gledaju što je to, o čemu se tu radi. Za korištenje sredstva postoji nešto sasvim drugo. Tu nije pitanje ljudskih prava, nego se to zove dobro gospodarenje sredstvima. Dakle, to je već uključeno potpuno u to, a ovo što ljudska prava, hoće li se nekom uskratiti ili ne, sljedeći tjedan o tome će razgovarati čelnici države vlade, dakle 24. i 25. Jedna od tema naravno bit će i to poglavlje 7, odnosno mogućnost uskraćivanja sredstava državama koje ne poštuju vladavinu prava. Tihomire, hvala ti. Sinoć je iz Brisela doputovala gospođa Sunčana Glavak, onda ćemo naravno s njom razgovarati o tome kako Europski parlament vidi govor predsjednice Europske komisije. Ono što je meni zazvučalo je u stvari njezina izjava: ljudi u Europi i dalje pate, milijuni su zabrinuti za zdravlje obitelji, budućnost radnih mjesta, kako će preživjeti do kraja mjeseca. Pandemija nije gotova, oporavak je na samom početku, a Manfred Weber je rekao: Europa ne smije dozvoliti još jednu izgubljenu generaciju. U Italiji 40% mladih ljudi je bez posla, a novac koji imamo na raspolaganju se može potrošiti samo jednom. Gospođo Glavak. Tako je, dobro ste rekli, apostrofirali. Reakcije su bile dobre, kao što je vaš kolega Vinković rekao, bile su dobre i među zastupnicima u Europskom parlamentu. Govor je bio možda neuobičajeno dug i pozorno se pratio. Vi znate da zbog novih epidemioloških mjera su ograničene i broj sjedala trenutno u parlamentu, pa se prati na
u više dvorana ili neki naravno još uvijek od kuće. Različite su situacije u različitim zemljama. Ja bih rekla da je s jedne strane bio vrlo kritičan, možda i samokritičan. To je ovo kada se povukla crta na koji način je bila prva reakcija kada se COVID pojavio i naravno da se time i pitanjem zdravlja otvorio zapravo govor predsjednice von der Leyen. Bio je s jedne strane ohrabrujući, bio je vrlo ambiciozan i bio je realan. I zapravo je po prvi puta, ispravit će me kolega Vinković koji dugo godina prati zbivanje u Europskoj uniji, zapravo jedan predsjednik, odnosno predsjednica komisije pozvala sve zastupnike i sve političke stranke: nemojte samo govoriti protiv, napravite nešto i ubrzajte se, da parafraziram ono što je rekla. Mislim da je to ključna rečenica bila, nastavno na ovo što je rekao i Manfred Weber iz moje kluba zastupnika IPP-a. Dakle, novac je ovdje, trebamo ga znati iskoristiti, trebamo ga znati potrošiti, jer ovo se tiče svih nas. Tako da Ursula von der Leyen dobila je velike pohvale. Na sličan način reagirali su i mediji u više europskih zemalja. Naravno da uvijek postoje odstupanja i naravno da uvijek postoje različite razmišljanja na koji način kada govorimo o sredstvima koje su nam na raspolaganju će se ona i kontrolirati. Vi znate, Jasmina, da je i parlament tražio da ima i dodatnu kontrolu nad sredstvima. Međutim, ono što je uvodno spomenuto, a to se tiče svih nas, dakle dolazi nam jesen, pandemija je još uvijek ovdje. Ono što je potrebno, to je jačanje i osnaživanje Europske agencije za lijekove i Europskog centra za kontrolu bolesti i naravno snažno je odjeknulo da Europa mora imati tijela za svoja biomedicinska istraživanja. Samo jedan kratki podatak, dakle 40% lijekova koji se prodaju u Europskoj uniji dolazi iz trećih zemalja, a gotovo 80% farmaceutskih sastojaka proizvode se u Indiji i Kini. Dakle, samo je to možda zastrašujući podatak koliko zapravo se moramo okrenuti vlastitim resursima, što smo zapravo vidjeli i u nestašici lijekova i svemu onome što nam se događalo na početku pandemije. Mi ćemo utorak imati, jer sam ja članica odbora ENVI, imat ćemo sastanak sa farmaceutskim tvrtkama na odboru. Govorit ćemo više i o razvoju cjepiva, pa ćemo imati informacije iz prve ruke, a ono što je bilo u fokusu svih proteklih mjeseci, jer smo mi zapravo od veljače počeli razgovarati sa Europskim centrom za kontrolu bolesti kada se COVID tek pojavljivao kod nas. To je nešto što se tiče sezonske gripe koja nam tek dolazi i preporuka centra da se što više ljudi cijepi protiv gripe. Dakle, oprostite, ne samo starije populacije, već jednako tako i onih rizičnih skupina, tako da će to biti koordinirano zajedno sa svim zemljama članicama Europske unije i mislim da ćete i tome pridati posebnu pozornost jer će to biti jedna sasvim zasebna tema. Gospodin Novotny, ono što se ponavlja, to je pandemija je sve ubrzala. Ono što bi možda trajalo godinama, gdje bi se zemlje dugo dogovarale, ne bi li na kraju iznjedrile neku zajedničku politiku koju bi onda neke provodile, neke ne bi provodilo. Sad je ovdje upravo bio naglasak na tome, moramo se opametiti, moramo se ubrzati, jer ako mi to ne napravimo, onda će nas neka sljedeća pandemija dotući do kraja. Tim prije što se lockdown nije pokazao kao dobro rješenje i svima je jasno da se to ne smije ponoviti. Svaki eksterni šok, Europska unija doživjela u proteklim desetljeću 3 velika eksterna šoka. To je prije svega imigrantska kriza, izlazak Ujedinjene Kraljevine iz Europske unije, ona je vrlo važna i velika zemlja. I treći šok je ovaj eksterni, dakle pandemija bolesti koje izazivaju koronavirusi. Ovaj COVID-19 je samo jedna od bolesti koji mogu koronavirus izazivati i sada svima jasno da se mora raditi na tome da se s jedne strane pronalaze cjepiva, ali s druge strane da se jača farmaceutska industrija i njena istraživanja u pronalasku lijekova koji bi smanjivali simptome. I to je se pokazalo sada nužnim korakom. Dakle, i Europska unija se nakon svakog od tih 3 šokova, koliko god se možda euroskepticima to tako ne činilo, je izašla zapravo jača.
I Europska unija je inače jedna, kako bih rekao, jedna bauštela, jedno gradilište koje se stalno nadograđuje, stalno se govori i ovo proširenje iz 2004. i 2007. je opet određeni šok za Europsku uniju, trebalo integrirati te zemlje koje nisu male, uključujući ove naše susjede poput Mađarske, Češke, Slovačke, koji se različitom brzinom integriraju i približavaju središnjem dijelu Europske unije. Tako da Europska unija je u stalnom mijenjanju, što je dobro. Europska unija je jedna od najvećih, najrazvijenijih svjetskih regija. To pokazuju imigranti koji svi žele doći u Europsku uniju. Dakle, ovdje se dobro živi. Koliko god mi to iznutra kritizirali, Europska unija je u globalnim razmjerima je najrazvijenija regija i na malom prostoru se zapravo ujednačavaju razlike u razvijenosti. Vi kad pogledate velike zemlje poput Rusije, Sjedinjenih Američkih Država, Indije ili Kine, gdje su ogromne razlike između razvijenih regija i nerazvijenih regija, u Europskoj uniji se te razlike zbog kompaktnosti prostora, zbog malih razdaljina zapravo smanjuju. I Europska unija ide prema sve većoj uniji. Dakle, ta integracija unije nakon svih tih šokova je sve snažnija. Sad se govori i o prva politika zajednička je bila poljoprivredna politika, ako izuzmemo politiku zajedničkog rudarenja ili općenito trgovanja sa rudama i ugljenom. Ali onda imamo poljoprivrednu politiku, pa se monetarna politika ujedinjava, pa sad govori o fiskalnoj integraciji, odnosno fiskalnoj compliance, odnosno usklađivanju fiskalnih politika i sada zdravstvenih politika. Doći ćemo sigurno i do industrijskih politika. Politike regionalnog razvoja su zajedničke. Tako da mi gledamo sada iz moje ekonomske perspektive Uniju kao regiju, kao globalnu regiju koja se prilagođava tim okolnostima relativno brzo, iako je bilo na početku nesnalaženja. Pogledamo velike regije poput Južne Amerike, Brazila, koji sigurno nemaju odgovore na ova izazove, na ova pitanja kao što ima Europska unija. Europska unija je bogata, godišnji bruto domaći proizvod Europske unije se kreće oko 12.000 milijardi eura, dakle i samo taj proračun od 1.800 milijardi za 7, odnosno 10 godina i nije tako veliki novac za Europsku. Europska unija svake godine proizvede nove vrijednosti 2, 3, 4, 5 milijardi štednje, 5.000 milijardi štednje. Dakle, to su ipak ogromni novci. Novac nikada Europskoj uniji nije bio problem. 20% svjetske štednje se drži u eurima, 60% dolarima, tako da dolarsko područje i euro područje su najveće valutno područje na svijetu. I u tom kontekstu je zapravo ovo sve što radi Europska komisija, na koji način reagira relativno brzo, kažem. Ipak je to od početka pandemije prošlo tek nekoliko mjeseci. Predložila je rješenja oko koje će se vrlo vjerojatno većina političkih aktera u EU složiti. Gospodine Hajdukoviću, ono što je naglasak je bila upravo ta zabrinutost za radna mjesta, za radna prava, za ljudska prava. Dakle, i kada govorimo o tim politikama kao što su zelene politike, kao što je digitalizacija, kao što je pomoć gospodarstvima, negdje je očito prepoznato na razini Europske komisije da ljudi trpe od posljedice svega ovoga i da se boje budućnosti. Ja mislim da je jedna od poruka gospođe von der Leyen bila i upravo i ta da će se pobrinuti da ta budućnost ne bude tako mračna kao što možda negdje u Europi izgleda u ovom trenutku. Što Hrvatska može očekivati recimo od ovakvog govora, odnosno što mora napraviti da bi ispunila očekivanja kao članica? Pa dozvolite mi prije nekoliko općih komentara. Prije svega, ono što su rekli moji prethodnici, ja se apsolutno slažem. Govor sam je bio jako dobar. Ja moram priznati da sam pomalo iznenađen i iako sam bio skeptik kad je gospođa von der Leyen preuzimala kormila Europske unije, uvjetno tako rečeno, budući da se radi o vrlo izazovnom trenutku za Uniju, ali nakon ovakvog govora manje sam skeptik, moram reći, odnosno mislim da ćemo ipak lakše prebroditi ovo teško vrijeme. Prije svega ono što je meni upalo u uho jako, to je ono za što se moja politička grupacija zalaže u Europskom parlamentu, to je minimalna plaća u Europi. Gospođa von der Leyen je doduše pričala o podršci zemljama članicama u
građenju legalne osnove, odnosno pravne osnove za minimalne plaće u svakoj zemlji. Stvaranje okvira, da. Tako je. Iako je to u Hrvatskoj nije novina, to je za mnoge članice Europske unije novina, jer svugdje nam postoje minimalne plaće, što je isto jedan zaštitni faktor, socijalni prije svega, koji osigurava određenu sigurnost na tržištu rada, ali i za budućnost mnogo radnika koji rade za takve plaće. Ono što je sljedeći korak, ali na tome tek treba raditi, je minimalna europska plaća, dakle globalno na razini Unije, no to možemo očekivati tek ako se Unija, odnosno razvijenost, bude ujednačavala. Dakle, o tome, to je pitanje koje će se nastaviti, ali mi je izuzetno drago i mislim da je jedna od ključnih stvari u ovome govoru upravo ovo što je spomenuto. Što se tiče same Hrvatske i naše perspektive u tome, ja mislim da imamo jako puno mogućnosti i šanse u ovakvoj perspektivi, u ovakvoj financijskoj perspektivi. Imamo li znanja, sposobnosti i kadrova da to... Pa to je sad već drugo pitanje. Tome bi se dalo. Znači, koja vam je formalna procedura? Vlada sada treba izraditi nacionalnu razvojnu strategiju iz koje se onda razvijaju operativni programi koji trebaju alocirati novac koji smo dobili od Unije za određena sektore u grane na koje mi želimo razvijati. Sad, pitanje je uvijek ono što mi želimo razvijati, gdje mi možemo biti konkurentni i gdje mi vidimo sebe u velikom globalnom europskom tržištu. Apsolutno nešto u čemu trebamo i možemo biti konkurentni je zelena poljoprivreda, odnosno ekopoljoprivreda. Apsolutno su to resursi poput vode i apsolutno je to i razvoj ljudskih resursa, jer često zaboravljamo da Hrvatska, koliko god mala i koliko god se možda činila mala na globalnom IT tržištu, primjerice, itekako na tom IT tržištu je konkurentna. Dakle, kad pogledate samo po Zagrebu ili po mom Osijeku, koliko IT tvrtki radi, koliko ljudi zapošljava i da su im svi proizvodi u 100% količini izvozni, dakle, zaista bi se iznenadile. Prema tome, mislim da imamo jako dobru šansu koju trebamo objeručke sada prihvatiti i gurati u tom smjeru. Samo kažem, uvijek trebamo strateški razmišljati i dugoročno. Kao što je višegodišnji financijski okvir dugoročan, tako i mi moramo dugoročno razmišljati. I mislim da je sada krajnje vrijeme da se sami sa sobom dogovorimo prije svega koji su nam ciljevi prema kojima guramo. Pa to je poznato, razvijene države imaju strategije, a nerazvijene države gase požare, uvijek to je jednostavno pokazatelj kako se razmišlja. Gospođo Glavak, kada se radi o tom novcu Evropske unije, radi se i o raspravama unutar same Evropske unije, odnosno među nekim članicama, treba li to vezati uz pravnu državu, odnosno kvalitetu i transparentnost te pravne države. Znamo da su neke članice prepoznate, među njima i Hrvatska, kao zemlje koje imaju deficit transparentnosti ili imaju probleme sa korupcijom. Tu su i Mađarska i Bugarska i Rumunjska i Poljska, tako da Češka, dakle tu je jedan dio članica Europske unije koje moraju ispuniti još i dodatni kriterij, a to je dokazati da su zaslužile ta sredstva, odnosno da mogu podnijeti kontrolu trošenja tih sredstava. Vladavina prava je stalno na dnevnom redu, pa tako i unutar naše političke obitelji. Tu nema ništa sporno ni za moju stranku, a jednako tako ni za moju političku obitelj. Ono što je, nadovezala bi se, ako dozvolite, malo na kolegu Hajdukovića, a vezano je uz ovo vaše pitanje, dakle u kom smjeru ćemo zapravo ići i što bi trebalo trasirati put, u kom smjeru da možemo povući novce. Dakle, i to je vezano i uz govor predsjednice von der Leyen, dakle i obnovljivi izvori energije, ekološki čiste tehnologije, digitalizacija. Dakle, to su bile neke od smjernica koje je ona dala gdje će se možda ne više moći povući, ali svakako u tom smislu gledati, posebno kada vidimo digitalizaciju koja nam je apsolutno ušla u naše domove, preskočivši možda 2-3 godine nekakvih onih sporih puteva kako bismo inače išli u tom smislu. Dakle, razvoj digitalnih vještina u obrazovnom sustavu. Tako da Hrvatska će sigurno
naravno biti spremna za to. U listopadu se očekuje i nacrt plana na temelju kojeg će se i pregovarati sa Europskom komisijom i nacionalni planovi naravno moraju biti usklađeni s ciljevima digitalne i zelene tranzicije. To je i predsjednica osim toga spomenula. Dakle, pred vladom je važan zadatak. Mi imamo čitav niz projekata koji se već rade i mislim da sam u jednoj od vaših emisija, ali televizijskih, vidjela i ministricu Tramišak koja je zapravo sve to zaokružila, dakle desetine tisuća projekata, što će to u konačnici značiti i kako će se reflektirati i na tržište radne snage, odnosno na zapošljivost i otvaranje novih radnih mjesta. Dakle, to je sve jedan zatvoren ciklus i mislim da planove za oporavak države članice moraju dobro promisliti. Dakle, novac je osiguran. Možda unutar političkih obitelji nije za svaki segment jednako dovoljno, možda izbalansirano, ali u svakom slučaju svaka zemlja pokazat će za što je novac treba, dakle u kojim segmentima i do 30. travnja iduće godine takvi bi planovi trebali biti predani Europskoj komisiji. Dakle, ovo je za Hrvatsku druga financijska perspektiva. Mislim da i to ne smijemo zaboraviti. U prvoj sedmogodišnjoj financijskoj perspektivi neki segmenti našeg gospodarstva ili kulture, ako hoćete, možda obrazovanja, nisu bili na tako dobar način ispregovarani. Dakle, tu se otvaraju i novi financijski putevi ili tijekovi gdje možemo koristiti novac. Tako 70% mi možemo zapravo koristiti bespovratnih sredstava iz Fonda za oporavak EU sljedeće generacije. Možemo ugovoriti do kraja 2022. godine, a preostali dio do 2023. S time da ćemo ga moći koristiti do 2026. godine. Nemojmo zaboraviti da je Vlada dobro ispregovarala i predsjednik Vlade Andrej Plenković je osigurala predujam u iznosu od 10% bespovratnih sredstava iz mehanizma za oporavak i otpornost. Dakle, čitav niz nam je financijskih puteva na raspolaganju, ali sigurna sam da će i resori, pa jednako tako i jedinice lokalne i regionalne samouprave upravo naći prioritete koji su im se pokazali i uslijed pandemije, ali ono što je sigurno da ćemo mi i poboljšati način programiranja operativnih programa. Hrvatskoj su, kao što znate, izrazito važna kohezijska sredstva. Ona nam omogućavaju ravnomjerni razvoj. Zbog toga smo inzistirali da u ovoj financijskoj perspektivi ona ostanu ista, da bismo uhvatili korak s ostalim zemljama članicama. I mislim da sadašnje ugovaranje ove Vlade u proteklih 4 godine, pa evo i sada, kojim tempom se to radi, mislim da nam daje nadu, a odgovor je to odmah i onim skeptičnima da nećemo povući sredstva, da nećemo znati pisati programe, da nećemo znati to napraviti. Mislim da je i naše gospodarstvo jako spremno za to, a vidjet ćemo što će se događati još i u nekim drugim segmentima. Tako da bih ja imala povjerenja i u onu stranu politike koja je stvorila preduvjete za ovakvo trasiranje Hrvatske unutar Europske unije i unutar ovih financijskih iznosa, a jednako tako u naše gospodarstvenike. Naravno da gospodin Novotny vjerojatno više prati na koji način se uključuju i financijska tržišta, a ono kada već spominjem financijska tržišta, možda što nismo spomenuli, to je da je prvi puta predsjednica von der Leyen spomenula i takozvane zelene obveznice koje u Hrvatskoj mislim da nisu još zaživjele, a to je nešto što je zapravo u perspektivi jako važno, a koristi se zapravo tek u nekoliko zemalja članica Europske unije, naravno izvan Unije to je puno prisutnije. I tu će biti i za financijska tržišta i za privatne ulagače i u tom segmentu isto jedna prigoda. Gospodine Novotny, skepsa je temeljena na iskustvu. Znamo da nismo bili dobri u povlačenju novca iz europskih fondova i bez pandemije, no sada jednostavno, kako se kaže u narodu, dogorjelo do nokata, bez europskog novca hrvatsko gospodarstvo ne može preživjeti krizu.
kad smo se dogovarali za emisiju, onda smo rekli, evo, naglasak je bio na tom javnom zdravstvu europskom, dakle na njegovom jačanju, ali i na digitalizaciji i na svim ovim segmentima o kojima je govorio gospodin Hajduković, dakle to je taj okvir za minimalne plaće. Gospođa von der Leyen rekla, niske plaće uništavaju dostojanstvo rada, kažnjavaju poduzetnike koji plaćaju pristojne plaće i ujedno narušavaju tržišno natjecanje. Dakle, osvijestilo se to, između ostalog to je dio i unutar europskih migracija je zbog niskih plaća. Dakle, jedan dio ljudi prelazi tamo gdje su plaće bolje, možda bi ostali da su plaće u njihovim državama bile bolje, odnosno da je bilo posla i poduzetništva. Dakle, hrvatska ekonomija imala je do sada nepovoljnu strukturu za kreiranje novih radnih mjesta. Stagnacija je zapravo vidljiva i ovaj pad ove godine, taj snažan pad, je posljedica loše strukture nacionalne ekonomije. Naglasak je na turizmu i tu smo koristili tu rentu položaja. To je kao da izvlačite šljunak iz rijeke i sad više rijeka ne donosi šljunak. Dakle, nije problem u turizmu, on je konkurentan globalno i on će sam po sebi se oporaviti. Njima treba dodatnu likvidnost osigurati kako bi preživjeli ovih godinu dana pandemijskog zatvaranja. Ono gdje ja vidim puno veći problem je kako oživiti industrijski, odnosno prerađivačko-industrijski sektor koji mora osigurati radna mjesta u pokrajinama gdje tih radnih mjesta nema. Vi imate lokalnih jedinica u nekim dijelovima Hrvatske, osobito u onim dijelovima koji su udaljeni od turističkih destinacija, gdje nemate ni jednog poduzetnika, ni jednog poduzeća, nemate ni jednog radnog mjesta osim radnih mjesta u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi. Naročito se to odnosi na Slavoniju, dakako. Dakle, tu je ne samo što je to problem, nego je to velika šansa. Hrvatska ekonomija mora dobiti novi zalet i ja očekujem nastavak tih konvergencijskih, odnosno učinaka, odnosno približavanja Europskoj uniji. Vi ne možete ostati tako nerazvijeni pored vrlo visoko razvijenih zemalja poput jedne Austrije ili Bavarske primjerice, ali nama bliskim pokrajinama Europske unije koje privlače ulagače iz cijeloga svijeta i stvaraju radna mjesta koja u jednom dijelu popunjavaju i građani Republike Hrvatske. Sada je ključno pitanje kako ćemo pokrenuti uz pomoć europskog novca i nacionalne komponente. Na ovih 22 milijarde treba dodati barem 2 ili 3 milijarde domaće fiskalne komponente koje mora proračun osigurati, što neće biti jednostavno. I kako mobilizirati privatnu štednju koja se nalazi i u mirovinskim fondovima i u bankama. Hrvatska je prepuna štednje. Hrvatski građani imaju 200 milijardi kuna štednje u bankama i 100 milijardi kuna štednje u fondovima drugog stupa. Ali znamo i kako je raspoređena ta štednja. To nema veze iz ekonomskog. U rukama malog broja je veći dio te štednje. Da, sad možemo razgovarati o tom problemu, on je višeslojan, ali je ona je formirana i nju treba sada mobilizirati u korist poduzetničkih projekata. Jer ovih 22 milijarde plus 3 milijarde domaće komponente koje će se morati osigurati neće biti dovoljno u narednih 10 godina da bi se ubrzao ekonomski rast. Mi ćemo imati sada ove godine pad 10%, možda 12%. I taj pad će trebati nadoknaditi ubrzanim rastom u narednim godinama što očekujemo. Tog rasta neće biti bez investicija. Hrvatska je u smislu učešća investicija u kreiranju bruto nacionalnog proizvoda slabija, gotovo najslabija zemlja Europske unije. Slabija ispod prosjeka. Prosječno europske zemlje ulažu negdje oko 20% svog BDP-a, odnosno investicije kreiraju BDP sa 20%, neke zemlje sa 30%, Mađarska recimo sa 40%, njihov BDP se kreira 40% sudjeluju investicije. Hrvatska je ulagala do sada u prethodnom razdoblju i takva je alokacija europskog novca bila prema infrastrukturnim projektima. Infrastrukturni projekti su naizgled samo dobri. Uzmite primjer Pelješkog mosta. Ako novac koji iz državne intervencije, bez obzira da li dolazio iz europskih fondova ili iz nacionalnih izvora, ne kreira dugoročno održiva radna mjesta, onda je besmisleno ga ulagati. Pelješki most je politički projekt kojim će kreirati radna mjesta u Kini, ali ne u Hrvatskoj. I nikako, vrlo mala komponenta je domaća. I tako je bilo sa autocestama, tako je bilo sa svim velikim infrastrukturnim projektima.
Sada je došlo na red da se osigura, kao što je to napravila Češka, Slovačka, Poljska. Tko bi živio u podkarpatskom vojvodstvu u Poljskoj, da Poljska početkom tranzicije, početkom ulaska u EU nije alocirala europske novce prema investicijama u tim svojim pokrajinama, manje razvijenima. Vjerojatno mali broj ljudi u Hrvatskoj uopće zna gdje je podkarpatsko vojvodstvo, osim oni koji su čitali Krležu pa će se sjetiti Barake 5B i tamo mogu pronaći neke... Da su svi došli iza Karpata. Da, tako je, tamo će pronaći neke lokacije gdje su se Hrvati borili u Prvom svjetskom ratu. Dakle, mi sada, da rezimiram, mi sada trebamo potpuno novi tip alokacije, nove operativne programe koje će ići u korist poduzetničkog sektora, da se tu kreiraju radna mjesta, osobito u poljoprivredno-prerađivačkom segmentu. Proizvodnja hrane je naša velika šansa. Mi hranu uvozimo, 13.000 tona rajčice uvozimo, to je izvan svake pameti. Jeli? I da ne govorimo o sirove hrane uvozimo, prerađevine uvozimo, jer nemamo dovoljno proizvodnje domaće, nemamo dovoljno produktivnosti. I sad je tu šansa da se s jedne strane europski novci usmjere prema poduzetničkim projektima koji bi kreirali nova radna mjesta u Slavoniji, središnjoj Hrvatskoj, i da se mobilizira i privatni kapital. Mi nismo imali investicija privatnog kapitala, znači kvota investicija kod nas daleko ispod recimo jedne Slovenije, koja svake godine privuče nekoliko milijardi eura investicija, direktnih stranih ulaganja, toga u Hrvatskoj nema. Ima u nekretnine. Mi volimo te nekretnine i mi smo opsjednuti nekretninama i samo u nekretninski sektor ulagati... Svačije bogatstvo mjerimo prema broju nekretnina. Samo koliko ima nekretnina, da. Dakle, ovdje je sada pravi trenutak, da ne budem patetičan, rekao bih povijesni trenutak, da se napravi taj zaokret prema jednoj uobičajenoj europskoj praksi, a to znači ulaganja u industrijsku infrastrukturu, odnosno novu reindustrializaciju, naravno ne na konceptu stare industrijske paradigme, nego potpuno nove, ove četvrte. I naravno, mi sad svi govorimo, oprostite, o zelenoj agendi. Ja pratim njemačke zelene, ne smijem ni reći koliko godina. Sjećam se vrlo dobro kada je zelena stranka na čelu sa kasnijim Joškom Fischerom bila tada radikalizirana, govorili su o nekim radikalnim idejama koje su danas postale mainstream europske politike. Dakle, središnji dio europske politike. Danas više se niko ne ustručava govoriti o zelenoj ekonomiji, o zelenoj energiji, o lokalnoj proizvodnji. Sad, tko može povući taj novac? Poduzetnički sektor u Hrvatskoj je slab. Državna poduzeća prevladavaju. Mi imamo veliki problem slabog odnosa između privatnog sektora i državnog sektora u ekonomskim procesima. Prevladava državni sektor koji, kao što vidimo, je ranjiv, kao što vidimo sklon korupciji, kao što vidimo nije sklon ozbiljnim investicijama. Dakle, tu stoji čitav niz političkih pitanja. Hoćemo li privatizirati neka poduzeća koja se mogu i moraju privatizirati? U bolničkom sektoru imamo slabu konkurenciju između privatnog a neka smo i privatizirali, pa nije bilo neke sreće u svemu tome. Očito treba naći dobar model i balans. Ja samo znam da su prave privatne, ne ove paradržavne kompanije koje ovise o državnim narudžbama, nego prave privatne kompanije vrlo uspješne na hrvatskom tržištu. One koje su došle ovdje zbog hrvatskog tržišta, te su morale pobjeći. One koje su došli ovdje da koriste lokalne konkurentske prednosti, te su ostale. I u tom smislu se ne treba i ne smijemo bojati privatnih ulaganja. Dapače, vi ako govorite o poduzetničkom sektoru, moramo razumjeti da su to mala i srednja privatna poduzeća koje su najvitalniji dio hrvatske ekonomije, ne samo hrvatske, nego cijele europske ekonomije. Dakle, tu sad napoduzuje vlada da operativnim programima, pustimo strategije su uvijek općenite, razvijat ćemo ovo, razvijat ćemo ono i tako dalje. Mi moramo kroz operativne programe doći do one alokacije europskog novca kao što su to učinile svojevremeno, recimo vrlo uspješna Poljska, Češka, Slovačka primjerice, Slovenija. Jedna Austrija koja je imala problem nerazvijene pokrajine Gradišće je u proteklom razdoblju Gradišće privukla 3 milijarde eura. Kako? Projekti su se sufinancirali iz europskih fondova sa 20%, ali ostatak su mobilizirali privatni investitori, su nadoknadili one. Tako da su oni Gradišće podigli na razinu iznad europskog prosjeka mjerenu BDP-om po glavi stanovnika. Sjajni rezultati su postigli u toj vrlo nerazvijenoj pokrajini. Ona danas proizvodi 30% više energije nego što ju može konzumirati iz obnovljivih izvora. Potpuno je nezavisna energetski.
Ta jedna mala pokrajina od 300.000 stanovnika, koja uzgled bude rečeno po svojoj povijesti je vrlo bliska našoj panonskoj regiji Slavonije. Dakle, nema nikakvog razloga da mi te primjere ne preslikamo na domaće tržište. Gospodine Hajdukoviću, dolazite iz Slavonije. Jasmina, ako dozvolite samo, oprostite, malo je teže ovako na distanci, ali samo mala digresija za ovo što je rekao gospodin Novotny. Dakle, ja moram podsjetiti, da, sjajni su primjeri zemalja oko nas, ali moram podsjetiti da je Hrvatska puno kasnije ušla u Europsku uniju i želim podsjetiti da upravo na ovaj način, kao što gospodin Novotny kaže da bismo trebali, mi već zapravo radimo, jer projekt Slavonija, Baranja i Srijem, o kojem će sigurno Domagoj sada nešto reći jer dolazi od tamo, mislim da je bio upravo signal da ova vlada želi učiniti nešto za takozvane pasivne krajeve i mislim da on daje sjajne rezultate. I jednako tako nemojmo zanemariti dodatak onoga što imamo mi kao dodanu vrijednost zapravo, a to je da Hrvatska nije članica Europske unije, ne bi se ništa od kapitalnih projekata radilo, pa uključujući Pelješki most, ali on nema samo značenje u otvaranju radnih mjesta, kao što je gospodin Novotny rekao, da se tu nisu otvarala radna mjesta za Hrvatsku. Mi smo zapravo strateški zacrtali da Pelješki most spoji hrvatski teritorij, a u ovom trenutku, ako hoćete, od kada smo punopravna članica Europske unije i europski teritorij. Tako da teme i prioriteti doista su se promijenili. Kada se spominju mala i srednja poduzeća, mislim da je tu i vlada sa svoje strane, a jednako tako i komisija pa i kroz parlament pokazala koliko treba brinuti o malim i srednjim poduzećima upravo tijekom lockdowna. Dakle, i onaj plus koji je bio u našem korištenju sredstava, odnosno članstvu izražen u milijardama kuna, to je 28,6 milijardi kuna, dobili smo više nego što smo iz proračuna isplatili. Tako da u ovom trenutku Hrvatska nije bila članica Europske unije. Kada se dogodio lockdown, vjerujte, Hrvatska ne bi bila danas u ovakvom gospodarskom, ekonomskom stanju. A pitajte malo i poduzetnike. Ja znam poduzetnicu jednu koja radi, da sada ne reklamiram, u cijelom svijetu. Nedavno je izašao njezin intervju, rekla da je 30 godina u privatnom sektoru, ima kolege u cijelom svijetu i nijedna vlada sa ovakvim sredstvima nije pomogla poduzetništvu, odnosno malim i srednjim poduzetnicima kao što je to učinila hrvatska vlada. Bile su neke jednokratne potpore sa razina drugih vlada, ali ne na ovakav način. Dakle, ja bih ipak išla optimistično u ovim vremenima koja su nas zapravo možda vratila unatrag ili su nam ukazala na neke promjene koje su potrebne i u gospodarskim promišljanjima i u trasiranju nekih novih tehnologija koje moramo uvesti, ali naravno sve uz ono što ste rekli, da to prate i adekvatne plaće, o čemu i vlada u protekle 4 godine jednako tako brine, jer pogledajte minimalne plaće, a recimo u Zagrebu je već sada prosječna plaća 1000 eura ili nešto malo više. Oprostite, Domagoju sam sada malo upala. Evo sad ćemo dati priliku vratit ćemo se kasnije još. Priliku gospodinu Hajdukoviću. Slavonija se često spominje. Spominje se s jedne strane kao sjajan resurs, sjajan potencijal i moguće bogata regija što je nekada bila, a i s druge strane kao jedan devastirani dio Hrvatske koji je ostao bez ljudi, uz neke svijetle primjere o kojima ste i vi govorili, dakle neke nova poduzeća koja se osnivaju, nove poduzetnike, ali činjenica je da većina ljudi u Slavoniji živi teško, loše i da je sklonija otići nego se zadržati. Može li se to promijeniti? Uzmimo u obzir da traje pandemija, da smo u neizvjesnom razdoblju i da će Europska unija još morati donijeti čitav niz mjera da bi osigurala normalan život. Pa mislim da se može i mora promijeniti, ali počeo bih na jedan malo drugačiji način. Dakle, ovo što je gospodin Novotny rekao, apsolutno je u pravu. Nacionalna razvojna strategija je vrlo općeniti dokument, znači gdje ćemo se samo ovlaš dotaći zapravo svih sektora kojeg želimo razvijati i to je dokument koji će doći u parlament. Međutim, onaj puno važniji dio su operativni programi. Sad, kako maksimalizirati njihov učinak, odnosno kako omogućiti da povučemo što više novca? Tu je velika odgovornost na vladi, zato što u mom mišljenju treba u programiranje uključiti sve zainteresirane strane. Znači, kako ćete pomoći poduzetnicima, poduzetništvu, ulaganju,
Ako ne pitate poduzetnike, ako ne pitate ulagače, ako ne pitate financijski sektor, dakle što njima treba, kako im pomoći, kako izaći u susret, koji su projekti u kojem bi oni imali dodanu vrijednost i tako dalje. Dakle, dajemo samo jedan primjer. Dakle, u svakom segmentu programiranja na taj način treba raditi. Kako bi se, kažem, maksimalizirao učinak. Što se tiče same Slavonije i projekata koji se trenutno realiziraju, infrastrukturna komponenta je za Slavoniju i dalje bitna, ne onoliko koliko je bila bitna, ali u segmentima je, a to je prije svega dovršenje cestovnog koridora 5C, jer i statistike pokazuju da gdje prođe autocesta gospodarska aktivnost raste između 5 i 15%. Dakle, zbog same činjenice da je nešto blizu autocesti u radijusu 30 km, što vam je recimo cijela Baranja nakon što autocesta prođe kroz nju. Ali drugi segment o kojem trebamo razmišljati ako želimo ozbiljnije razvijati gospodarstvo, barem u mom mišljenju, je željeznica. Željeznički promet koji je bio izuzetno zanemaren, pruge koje su u Slavoniji jako lošem stanju, gdje vam je prosječna brzina vlaka svedena čak na ispod Austro-Ugarske. Ja, Zagreb, Vinkovci, 5 sati. Tako je, dakle ako želimo biti ozbiljna država, a mislim da želimo, tada je i željeznica jedan od komponenata u kojoj treba ulagati. S druge strane, dosta je ulaganja bilo, opet ovo što je gospodin Novotny rekao, promašeno. U kojem smislu promašeno? Zato što nije ostvarivalo dugoročnu dodanu vrijednost. Daću vam konkretan primjer. U malom selu izgradite novi društveni dom. To je sjajno. To će možda i zaposliti nekoliko lokalnih tvrtki koje u pravilu nisu iz tog sela, ali je selo premalo. Ali hoće li mladi ostati u selu zato što imaju novi društveni dom? Hoće li se novi doseliti zato što imaju novi društveni dom? Neće. Dakle, trebamo novac usmjeravati u ono što će stvoriti radna mjesta, što će stvoriti održivi razvoj, što će stvoriti dodanu vrijednost. Dakle, da i kroz ulaganje zapravo jačamo svoj gospodarski sektor i to jedino može pomoći Slavoniji. Kako? Mislim da trebamo pitati prije svega Slavonce, proizvođače. Imamo sektora u kojem možemo biti konkurentni, poljoprivreda definitivno je jedan od tih, proizvodnja hrane, ali opet koja i gdje? Primjerice, i taj sam primjer već navodio gostujući u vašim emisijama, teško ćemo biti konkurentni recimo u proizvodnji svježeg svinjskog mesa. Danska je cijelu svoju poljoprivrednu proizvodnju usmjerila u to. Međutim, ako govorimo o stočarstvu, opet dajem vam jedan primjer iz mog limitiranog iskustva i znanja u ovome segmentu. Ono gdje možemo biti konkurentni su recimo mesne prerađevine, delikatese poput kulena, kobasice i slično, gdje možemo biti konkurentni u Europskoj uniji, ali nemamo količina. Sad, opet, kako bi do njih došli, trebamo standardizirati recepte, trebamo standardizirati kvalitetu, imati dovoljnu proizvodnju, brendirati se itd. Dakle, tu su naše prilike, tu je nešto gdje europski novac može i mora pomoći da bi dugoročno Slavonija postala regija kakva treba biti, prije svega proizvođač hrane, a onda ne socijalno, gospodarski, demografski devastirana regija kakva sada je. Možemo govoriti o Domovinskom ratu koji je definitivno ostavio posljedice, ali već je dosta godina i prošlo od Domovinskog rata i trebamo se okrenuti prema tome da Slavonija je ogroman resurs koji samo treba, da tako kažem, grubo upregnuti, odnosno oplemeniti da bi i dalje stvaralo dodanu vrijednost. Tu je i turizam koji je apsolutno komponenta koju treba razvijati, ribički, lovni, kontinentalni, takozvani i tako dalje. Tu je proizvodnja vina, tu je dakle stočarstvo, IT industrija, jako puno potencijala ima upravo o tim mladim ljudima koji se bave IT industrijom i projektima poput Osijek Software City-a koja vam je jako dobar primjer suradnje lokalne samouprave, države i poduzetnika. Dakle, siguran sam da možemo, samo novac treba pametno alocirati. A kako to drugačije učiniti nego one na koje novac želimo usmjeriti i uključiti u programiranje. Gospodine Novotny, vaša je zadnja, imamo još minutu i nešto do kraja. Dotaknuli smo mogućnosti Hrvatske. Na kraju će se to ipak morati testirati praktično. Pa ja mislim da Hrvatska je mala zemlja, da se mi razumijemo, i neće to biti tako veliki problem ako ne budemo pružili veliki otpor.
Ako budemo vozili auto sa podignutom ručnom kočnicom uz brijeg, tada sigurno do vrha brijega nećemo doći. Drugim riječima, moraju se otkloniti sve prepreke za povlačenje novca, smanjiti birokratsku proceduru na najnižu moguću razinu, osposobiti lokalne zajednice, koliko god to nama zvučalo nemogućim, lokalne zajednice moraju apsorbirati veliki dio, govorimo o lokalnoj samoupravi, veliki dio tog novca. Seksipilno je govoriti o IT industriji, ja vjerujem da je puno važnije prehrambeno-prerađivački sektor, tu trebamo usmjeriti naš novac. I o tome ćemo vjerojatno još razgovarati puno u našim emisijama. Hvala vam svima na gostovanju. Poštovani slušatelji i gledatelji, bio je Poligraf sljedećeg petka. S vama je Mislav Togonal. Ostanite i dalje uz program Hrvatskog radija i pozdrav od tehničke ekipe i urednice i voditeljice Jasmine Popović.